Hvala lijepa organizatorima na pozivu i čestitam vam što ste uspjeli okupiti ovako puno stručnjaka iz raznih sektora, jer danas su dvije ključne riječi u zaštiti djece, a to su multidisciplinarnost i intersektorska suradnja, a ovo upravo danas ovdje imamo ta dva pojma na djelu. Pozdravljam sve kolege, mnoge od vas poznam jer puno radim zadnjih 2-3 godine u Sloveniji. Radim s pravosuđem, sa socijalnim delom, sa zdravstvom. Pa evo, toliko sam zadnjih 2-3 godine bila kod vas da bi mogla i državljanstvo dobiti. Nadam se da ćemo još i u buduće surađivati. Danas ću govoriti o nekim iskustvima svjetskim i našim iz poliklinike, gdje zapravo mi smo svi iz istog područja, potekli iz istih zakona i mislim da zaista možemo jedni od drugih prepisati neke dobre prakse. Kad govorimo o seksualnom zlostavljanju, jako je bitno da znamo da seksualno zlostavljanje nije samo seksualni odnos, nego bilo koje uključivanje djeteta u bilo koju seksualnu aktivnost sa osobom starijom od njega. I ono što je jako bitno, vrlo često će seksualni zlostavljači, ja ću vam to reći jer sam radila i sa seksualnim zlostavljačima i imam stvarno iskustva, da vrlo često seksualni zlostavljači kažu dijete je pristalo i djetetu je bilo lijepo. Moramo znati da dijete ne može dati zreli pristanak na bilo koju seksualnu aktivnost, pa i ako je pristalo, znamo tko je odgovoran. Kad govorimo o kategorijama seksualnog zlostavljanja, dakle one se dijele, istraživači ih dijele na seksualne aktivnosti bez kontakta, seksualne aktivnosti uz kontakt, na oralna seksualna ponašanja, penetraciju, seksualnu eksploataciju. Istraživanja su pokazala i iskustva klinička da u 70% slučajeva dokazanog seksualnog zlostavljanja, gdje je znači sudski dokazano ili je počinitelj priznao, nalaz ginekološki je uredan. Znači, neće ginekološki nalaz pokazati da je došlo do seksualnog zlostavljanja, a mi svi prvo što napravimo pošaljemo dijete ginekologu. Naravno da nam treba dokaz, ali u 70% slučajeva dokazanog seksualnog zlostavljanja nemamo dokaz putem ginekološkog nalaza. Kad govorimo o raširenosti seksualnog zlostavljanja, statistike su neumoljive. Nedavno je bila kampanja Vijeća Europe u kojoj je sudjelovala i Slovenija, koja se zvala 1 in 5. Znači da je 1 od 5 djece u Europi doživjelo seksualno zlostavljanje. Znači 1 od 6 dječaka i 1 od 4 djevojčice. Mi smo radili istraživanje u Hrvatskoj 2006. godine i dobili smo upravo tako, 1 od 5. Malo sam gledala u literaturi i vidjela sam da iste rezultate ima i Slovenija. Međutim, ono što opet znamo iz literature i iz istraživanja, ovo su rezultati anonimnih istraživanja i ovo su pravi rezultati. A samo za 10% seksualnih zlostavljanja se zna. Znači sve što znamo o seksualnom zlostavljanju znamo na osnovi 10% onih koji su prijavili. Često znaju ljudi pitati koji su nestruka, a nekad i struka, kako razlikovati zlostavljajuće od nezlostavljajućih ponašanja. Uvijek su ove 3 karakteristike prisutne. Razlika u moći, to je tata, to je djed, to je nastavnik, to je trener, dakle to su ljudi koji imaju moć nad djetetom. Uvijek postoji i razlika u znanju. Počinitelj puno više zna nego dijete i ono što je najvažnije, razlika u zadovoljenju. Počinitelj seksualno zlostavlja dijete da bi zadovoljio svoje seksualne potrebe. Znači, koliko god će počinitelj, kad vi s njim razgovarate, to vjerojatno bolje zna i policija, kolege koji su ovdje prisutni, ako će i priznat, onda će reći ja sam to učinio zato da i njoj ili njemu bude lijepo. Pa i njemu je bilo lijepo. Pa i on je uživao. Apsolutno je počinitelju važno da dijete uživa zato što je onda njemu još ljepše, on više uživa.
Kad govorimo o online seksualnom zlostavljanju putem interneta, u literaturi se zapravo dijele na 3 kategorije. Samo online, znači kad dijete šalje slike ili videe i počinitelj nema namjeru se s djetetom naći uživo, ali iznuđuje seksualno eksplicitni materijal od djeteta. Drugi oblik je zlostavljanje uživo, postaje zlostavljanje na internetu. Znači, ako se zlostavljanje odvilo uživo, to se snima videom ili fotografira i stavlja se na internet u svrhu daljnje ucjene. Toga imamo sve više i više. I zlostavljanje putem interneta postaje zlostavljanje uživo. Znači, dijete na nagovor šalje seksualno eksplicitni sadržaj, počinitelj njemu šalje seksualno eksplicitni sadržaj, znači radi se o sekstingu, žrtva i počinitelj se sastaju, što onda dovodi do zlostavljanja uživo. Ono što vas molim, zaboravila sam na početku reći, nemojte samo snimati crteže, to su crteži moje djece, koje imam suglasnost samo za pokazivati u edukativne svrhe, a posebno nemojte videiće koje ću prikazati, molim vas. Znači, rizik za seksualno zlostavljanje djece u doba modernih tehnologija je, znači, još i veći, jer su sve seksualiziranije slike djece u medijima. Nažalost, vi koji radite s roditeljima vidjet ćete da i roditelji, bez obzira što znaju da danas postoji seksualno zlostavljanje putem interneta, i dalje stavljaju slike gole djece na Facebook i na društvene mreže. Ono što je naše istraživanje pokazalo, naša poliklinika je radila istraživanje sa hrabrim telefonom, gotovo sva djeca imaju mobitele s dostupnim internetom. Znači, apsolutno svi mogu imati pristup svim sadržajima i sve su raširenije stranice s dječjom pornografijom, koje se, opet će to policija bolje znati, ne mogu otkriti klasičnim pretraživačima, znači riječ je o dark webu, jer mora postojati pozivnica za grupu u kojoj se dijeli dječja pornografija, iskustva i savjeti kako lakše doći do djece. Ono što je pokazalo istraživanje, evo jedno od najnovijih, 2018. 75% mlađih odraslih izjavljuje da im je počinitelj situaciju predstavio kao igru ili obećao poklone dok je trajao grooming. Svega 30% mladih izjavljuje da su zaprimili prijetnje. Znači, mladi budu ipak grumani, zavedeni. Ono što oni rade, to opet znamo te faze, dakle najprije pokušavaju stvoriti odnos s djetetom. Predstavljaju se što sličnijima djetetu po načinu govora, interesima i temama razgovora i traže djecu koja su ranjiva, djecu koja su bili po domovima, koja imaju problema u obitelji, koja žele pobjeći iz takvih obitelji. Onda nakon toga, kad vide da mogu, da su uspostavili kontakt, krenu na seksualizirane sadržaje i isto vrijeme održavaju bliski odnos, ali istražuju je li mogu krenuti dalje. Ako vide da dijete ne prihvaća, povuku se, još malo potroše vremena za uspostavljanje bliskosti i onda opet pokušaju sa seksualiziranim sadržajima. Znači, oni cijelo vrijeme procjenjuju rizik koliko mogu ići dalje. Znači, procjenjuju rizik od toga hoće li se dijete nekome povjeriti, kad će biti samo kod kuće, ima li njihovu šifru, može li vidjeti njihov razgovor i slično. I djecu koju sam ja imala, koja su ovako namamljena putem interneta, su zapravo, to su pa skoro sve curice koje sam imala smatraju taj odnos dobrovoljnim. Jer nije im nitko na početku prijetio, nego su se one uspostavljanjem kontakta i bliskosti zaljubile u te počinitelje i onda su, i kad su se našli uživo i kad su imali odnos, smatrali su odnos dobrovoljnim. Ono što je isto jedno istraživanje iz 2015. pokazalo na jednom velikom uzorku, da je 14% žrtava prijavilo da su počinitelji koristili digitalne uređaje za olakšavanje seksualnog zlostavljanja. 42% žrtava koje su zlostavljane putem interneta su izjavile da je odnos počinitelj žrtva pokrenut putem interneta, znači skoro polovica. 47, dakle opet skoro polovica, bili su izloženi internetskim seksualnim pozivima počinitelja. Opet 50% njih koje je imalo zlostavljanje s digitalnom komponentom izvijestilo je da je počinitelj slike screenshotao,
a onda 44% njih je izjavilo da su im tim slikama kasnije prijetili. Svaka 5. žrtva prijavila je dijeljenje slike od strane počinitelja, a 14% navodi da su bile seksualno zlostavljanje od strane drugih prijestupnika koji su znali za snimljeni materijal. Ono što također pokazuje istraživanje, ovo mi se činilo jako interesantno, u 2015. i 2016. godini je na razne web stranice u Europi stavljeno 4,4 milijuna slika i videa zlostavljanja djece, a ta brojka je do 2017. se udvostručila, porasla na duplo. Sad pogledajte kud idemo, kako to raste. I evo vidite da je 2015. vidite Europu i Sjevernu Ameriku. 2015. je Sjeverna Amerika imala više slika zlostavljanja djece i više su se distribuirale u Sjevernoj Americi, a pogledajte u 2016. je palo u Americi u odnosu na Europu. U Europi je poraslo. A Azija, vidite kako je malo u Aziji. Ne znam objasniti. Ono što se događa putem, dakle kad je digitalno zlostavljanje u pitanju, izrazi bliskosti i nježnosti, da si barem tu sa mnom, da sam ja s tobom, služe ne samo za uspostavljanje kontakta i povjerenja, nego i garancija da kontakt ostaje tajni, jer je to jako važno. I onda zapravo uloga modernih tehnologija u seksualnom zlostavljanju djece je olakšavanje seksualnog zlostavljanja. Nema fizičkog kontakta. Znači, zbog toga je kod djeteta smanjen osjećaj neugode, jer nema uživo kontakta. Povećana je vjerojatnost da će kontakt s počiniteljem smatrati normalnim i neće se nikome povjeriti. Često uključuje razmjenu novaca, poklona, započinje znači kao dio groominga, a onda kad krene sexting, dakle slanje slika, slanje videa, završi kao sex torture. Prijetnje da će reći drugima i da će objaviti negdje drugdje to što je dijete već poslalo. Također je smanjen rizik da se otkrije od strane drugih ljudi, jer su napredne tehnologije se mogu koristiti za brisanje virtualnih tragova, za prikrivanje identiteta, a djetetu olakšava desenzitizaciju. Dakle, počinitelj učini nešto čime će prijeći djetetove granice, ali ako dijete ne reagira pozitivno, počinitelj se povuče i opet gleda moment kad će ići dalje, kad će prijeći granice. I zašto još moderne tehnologije olakšavaju seksualno zlostavljanje? Ne trebaju više ići počinitelji na igralište tražiti djecu, oko škola, oko domova za djecu ne moraju tražiti djecu. Apsolutno grooming putem interneta je nešto što im daje minimalni rizik od toga da budu uhvaćeni. Može se predstaviti kao bilo ko da s djetetom bolje uspostavi kontakt. I kad govorimo o sextingu i sex torture-u, mi sad upravo radimo jedno istraživanje na tu temu, na srednjoškolcima, nije još gotovo, ali ono što nam je pokazalo pilot istraživanje, da većina srednjoškolaca izjavljuje da su u osnovnoj školi sekstali. Znači slali fotografije i slali videe sa seksualno eksplicitnim sadržajima. Ono što dosadašnja istraživanja pokazuju da u Hrvatskoj 40% mladih od 15 do 20 godina seksta, ali meni je ovo zabrinjavajuće što smo mi, još više zabrinjavajuće što smo otkrili u ovom pilot istraživanju našli da već u osnovnoj školi većina njih je sekstala. 20 do 44% mladih od 13 do 19 godina seksta prema istraživanjima svjetskima. A evo naše je pokazalo, znači ovo preliminarno istraživanje, da skoro polovica njih navodi kako je primilo seksualno izazovne sadržaje putem društvenih mreža. Što se tiče sex torture-a, znači to se odnosi na prijetnje od strane odrasle osobe kojima se od djeteta i mlađe osobe nastoji iznuditi slike ili drugi seksualni sadržaji. Do 75% ih je poslalo slike pod ucjenom, pod prisilom i ucjene su trajale i do 6 mjeseci, a 50% se nikome nije povjerilo. Samo malo.
Dakle, bez obzira da li se radi o digitalnom seksualnom zlostavljanju ili zlostavljanju uživo, ovo je traumatogena dinamika seksualnog zlostavljanja. Dakle, dogodi se da dijete koje je nezrelo prođe kroz traumatsku seksualizaciju. Kad krene dalje cijeli proces, dijete ima osjećaj izdaje, dijete ima osjećaj bespomoćnosti i dijete je stigmatizirano. Traumatska seksualizacija je proces kroz koji se dječja seksualnost razvija na jedan neprimjeren i disfunkcionalan način. Vidite ovaj crtež. Ovo je crtež 6-godišnje djevojčice koja je morala gledati kako ćemo prepoznati ono što je kod djece koje su seksualno zlostavljana najistaknutije je njihova seksualiziranost, njihovo seksualizirano ponašanje koje oni pokazuju, kao što ste vidjeli na ovim crtežima, neuobičajeni interes za svoje i tuđe spolne organe. Ta djeca, znate da djeca masturbiraju u vrtiću, vrtićka djeca masturbiraju kao razvojno, kao dio znatiželje, kao dio razvoja. Ali ako već sa 4, 5, 6 godina ekscesivno i često masturbiraju, to također može biti znak pretjerane i prerane pobuđenosti, jer ta djeca su zapravo prerano pobuđena. Upotreba prostih riječi, crteži kao što ste vidjeli sa naglašenim seksualnim detaljima ili neke izjave o spolnosti, poput recimo nisam noćas mogla spavati zbog tate ili brat mi noćas ili ne volim tu igricu s jezikom. Isto tako, seksualno zlostavljana djeca miješaju osjećaj bliskosti sa seksualnošću. Jako je bitno, mi koji radimo sa seksualno zlostavljanom djecom koja su seksualizirana i pretjerano pobuđena, mi svi hoćemo djecu uzeti u krilo, pomaziti kad s njima radimo. To ne smijemo raditi sa seksualno zlostavljanom djecom, jer oni svaki dodir bliskosti će tumačiti kao seksualni dodir. Ekstremno seksualizirano ponašanje izbjegavanje nekih mjesta ili djeca koja su tako pretjerano pobuđena znaju u vrtiću gurati razne objekte u vaginu ili rektum. Dakle, to sve mogu biti znakovi seksualiziranosti i posljedice seksualnog zlostavljanja kod djece. Evo vidite recimo ovaj crtež, jedan i drugi. I onda šta se događa kod te djece kad ih vi dobijete da s njima razgovarate? Dakle, bilo kojem obliku seksualnog zlostavljanja da se radi. Oni su pretjerano osjetljivi na sve što doživljavaju kao prijetnju njihovoj sigurnosti. Znači, oni svakodnevne situacije, interakcije mogu tumačiti kao ugrožavajuće, posebno od osoba od autoriteta. A to smo svi mi kad nam djeca dođu s nama razgovarati. Bilo da radite na školi, bilo u policiji, bilo u pravosuđu, posebno u pravosuđu. Znači, imaju osjećaj nemoći, imaju osjećaj gubitka. Zamislite dijete na sudu. Osjećaj nemoći, gubitka kontrole, niskog samopoštovanja i ne mogu se obraniti. Nisu se zauzeli za sebe, osjećaj srama. Aha, hoćete slikati, evo vratit ću vam. I onda kad neki događaj ga podsjeti na tu situaciju koji izaziva osjećaj prijetnje, kad se dogodi takav okidač, dijete se još više osjeća loše, povlači se, opet zamišljamo to dijete na sudu. Dakle, uopće ne mora biti neka prijetnja. Bitno je kako se dijete osjeća, jer mi uvijek govorimo dijete mora biti sigurno. Mi znamo da je dijete sigurno u našoj ordinaciji, u vašoj policijskoj postaji, u vašoj sudnici. Ono je fizički sigurno, ali je bitno je li se osjeća sigurno. Jer ako se ne osjeća sigurno, onda nećete niti dobiti puno u intervjuu. I onda šta zapravo je njemu, šta je djetetu okidač? Dakle, može biti neki zvuk, neki miris. Možete imati parfem koji njega podsjeća na zlostavljača. Možete sličiti na neki način na zlostavljača. Može biti mjesto koje ga podsjeća. Posebno okidači u odnosu, mi o tome ne vodimo računa, u odnosu između nas i djeteta. Znači, neravnoteža moći je okidač, jer je dijete bilo u službi nečije moći. Ako smo nezainteresirani ili neosjetljivi, ako sjednemo dijete u sudnicu ili u policijsku postaju ili kod mene u ordinaciju i kažem, aj mi sad ispričaj šta je bilo.
Kako bi vama bilo ili meni da nas neko pita, aj mi ispričaj neko najgore traumatsko iskustvo koje si doživio, a posebno ako još netko drugi sluša, ako je netko drugi u prostoriji. Dijete ima manjak kontrole nad procesom. Djetetu se često ne objasni što slijedi, što ga čeka. I onda dijete nema uopće kontrolu, zna da će biti neki sud, da će se nešto događati. Dijete misli da može i ono ići u zatvor. U podređenom je položaju, nema privatnosti, u sudnici mora govoriti ili u policiji ili kod mene. I onda zapravo, ako pogledamo u kojoj mjeri su ovi faktori prisutni u sustavu zaštite djece, znam situaciju i kod vas i kod nas, u velikoj mjeri su prisutni, jer naprosto nemamo se vremena time baviti. I onda ako dijete, dakle, osjeća se nesigurno, ako ga situacija podsjeća na situaciju zlostavljanja, kako se dijete osjeća? Anksiozno je, strah ga je, sram ga je, tužan je, bespomoćan je. I onda kako se ponaša? Boli ga glava, zavrti mu se, ima mučninu. I šta onda radi? Ako se ovako osjeća, znači ovako se osjeća, šta onda radi da bi ovo izbjegao? Ode u disocijaciju, nećete dobiti ništa, negiranje, nije se ništa dogodilo, ili submisivnost, šta god ga vi pitate, on će reći da. Jesi li se bojala? Jesam. Jesi li bježala? Jesam. Jel ti skinuo gačice? Jest. Ili ode u nesuradljivost. Znači, sve je to nešto što će nam kontaminirati iskaz ako ne vodimo računa kako ćemo se ponašati prema tom djetetu. Posljedice, školski neuspjeh, često napuštanje školovanja, promijenjena slika o sebi, ja sam bezvrijedan, nešto sa mnom nije u redu ako mi se to događa, svijet nije sigurno mjesto, otići ću u poremećaj ponašanja jer ću ići u distrakciju, ići ću u delinkvenciju, imat ću anksioznost. Jedno istraživanje u Italiji pokazalo da je 30 i nešto % prostitutki seksualno zlostavljano u djetinjstvu, znači jer su seksualizirani i krenu u tom smjeru. Ono što istraživanja pokazuju da su djeca koja su seksualno zlostavljana vrlo često depresivna. To je najčešća posljedica spolnog zlostavljanja. Ima izražene posttraumatske simptome posttraumatskog stresnog poremećaja i anksiozna, a to ovisi u kojoj mjeri su izraženi ovi simptomi, ovisi o tome tko je to učinio, a što je bliža osoba, to su posljedice teže. Koliko dugo je trajalo, jesu li nekome rekli, je li im netko povjerovao, kako su reagirali ako su nekome rekli. Ono što se dogodi većini djece, kad one kažu, prvo što majka pita, zašto nisi prije rekla? Prvo što ih negdje u sustavu pitaju, zašto nisi prije rekla? Znači ti si kriva jer nisi prije rekla. I ja vam govorim iz mog terapijskog iskustva, radila sam s barem 1600 seksualno zlostavljane djece, jako ih ubijemo s tim pitanjem. Istraživanja pokazuju da djeca koja su seksualno zlostavljana puno češće pokušavaju suicid nego djeca s drugim traumama. Zadnja sam bila u literaturi prije par godina našla da su 4 puta češće pokušavaju suicid. Sad sam našla da čak 8 do 13 puta veći rizik za suicidalno ponašanje u odrasloj dobi. Kratko ću proći kroz činjenice o seksualnom zlostavljanju koje znamo, ali mislim da nije loše se podsjetiti da većinu spolnih zlostavljača čine muškarci, 87 do 95%, međutim poznati su i slučajevi spolnog zlostavljanja od strane žena. Ja sam ovih mojih 1600 možda imala 5-6 žena, nisam imala puno. U literaturi se spominje da je veći postotak žena nego što sam ja imala u svojoj kliničkoj praksi. Ja mislim da se zapravo zlostavljanje od strane žena manje prijavljuje, da se manje reagira. Jer ako je dečko od 12-13 godina seksualno zlostavljan od neke starije žene, to se nekako smatra prihvatljivijim od onog kad je obrnuto. Evo vidite ovdje, dakle kad gledamo po spolu,
Muškarci zlostavljaju 94% kad se radi o djevojčicama, a žene u 6% slučajeva. A kad se radi o dječacima, onda su muškarci 86%, a postotak žena raste na 14%. Ono što isto moramo znati, posebno mi je to bitno nekako u suradnji s pravosuđem, da ne koriste tjelesnu prisilu. Jer mene su nekad suci znali pitati je li bilo elemenata otpora i prisile. Pa nema prisile. Dijete nagovore, zato što je to tata, što je to deda, što je to ujak, što je to stariji brat, dijete se nagovori. Dakle, nema prisile, nego poslije ima zastrašivanja. Ako nekome kažeš, nešto će se dogoditi tebi ili mami. Isto tako, kad zlostavljači kažu i ona je uživala, spolno uzbuđenje je automatska tjelesna reakcija i to uopće ne znači da je dijete uživalo. Isto tako moramo znati da djeca rijetko iznose lažne optužbe. Ako to rade, ovdje ima kolega s kojima sam radila iz socijalne skrbi, ako to rade, najčešće postotak lažnih optužbi raste u visokokonfliktnim razvodima braka. Dakle, i to ne potječe optužba od djeteta, nego od roditelja. Inače, kažu u literaturi da je 2% lažnih optužbi od ukupnih broja optužbi, a kad se radi o razvodu braka, penje se po nekim istraživanjima do 12%, a po nekima i do 50%. Ono što znamo da je većina zlostavljana od strane poznate osobe. 90% djece poznaje svoje zlostavljače. Unutar obitelji našla sam u Sloveniji iz 2016. 61% unutar obitelji. A to govori i svjetska literatura, da je 1/3 zlostavljača su tata, mama, očuh, maćeha, ostatak do 50-60% bliski članovi obitelji, ostatak do 90% bliski prijatelji obitelji, a samo 10% dijete ide u školu ili škole pa ga neko presretne i siluje. Ono što je isto bitno, da i kad nisu uznemirena iskustva, to isto znam da dobiti pitanje sa suda, koje su posljedice. Ne mora dijete od 9-10 godina imati posljedice, imat će poslije kad shvati što to znači. Znači, posljedice ne moraju biti, to je bitno da znamo, posebno kad radimo sodno izvedenstvo. Dakle, posljedice ne moraju biti vidljive sad. One mogu biti vidljive tek nakon što dijete shvati što to znači u adolescenciji ili kad krenu prvi spolni odnosi. Nešto što se struka nije složila, pa sam dobro proučila literaturu, neki kolege tvrde, sociolozi, da ako netko gleda i skuplja dječju pornografiju, to je zaštita da neće napasti dijete uživo. I smatraju da njih ne bi trebalo kažnjavati. Ono što su pokazala istraživanja, da je dječja pornografija jasan dijagnostički indikator pedofilije. Snažniji indikator i prediktor od samog seksualnog zlostavljanja djeteta. Tako da, isto tako se pokazalo da 30% onih koji skupljaju i distribuiraju dječju pornografiju su već osuđeni za seksualni napad na dijete. Znači, gledanje dječje pornografije je apsolutno nešto što nam predviđa da kad mu neće više biti dovoljno da gleda i da se uzbuđuje na videe i slike, da će u nekom momentu krenuti na dijete. Ono što isto znamo kao činjenicu, da djeca često šute o seksualnom zlostavljanju i da pitanje zašto nisi prije rekla ima vrlo jasan odgovor. Imam slajd koji ću vam pokazati. Dakle, mnoga djeca nikad ne progovore o seksualnom zlostavljanju, ali gledajte, ako to i učine, šta se dogodi. Preskočit ću njen video jer nećemo stići. Djeca s razvojnim teškoćama su skoro 3 puta u većem riziku, to je jasno, a najranjivija su djeca s intelektualnim teškoćama. 4,6 puta je veći rizik od seksualnog zlostavljanja i onda meni često dođe na sodno izvedenstvo takvo dijete s intelektualnim teškoćama gdje odvjetnik od počinitelja tvrdi da dijete ima intelektualne teškoće i ne može biti vjerodostojan svjedok na sudu.
A itekako može. Kolege s kojima smo radili znate dobro kako može jer ste gledali taj video. Figura privrženosti, ako je istovremeno izvor neugodnih emocija, a istovremeno treba biti izvor utjehe, to je posebno štetno za dijete, a najčešće se znači događa od figura privrženosti i bliskih osoba. Njima prostor. To se događa. Svako 5. dijete u Sloveniji, kao i u Hrvatskoj i u svijetu, je seksualno zlostavljano. I koliko god vam je teško gledati ove crteže, mislim da je jako bitno da upravo vidimo autentična iskustva naše djece, a ne da vam pričam nešto što je preapstraktno. Kako zapravo oni nagovore dijete? Iskrivljavaju realitet. Jednom mom djetetu je tata rekao, to svi rade u Švedskoj. Švedska je kao poželjna država. Poticanje osjećaja krivnje, i tebi je lijepo, ti si to htjela, ti si to htio. Niko ti neće vjerovati, to često kažu. Ako kažeš, ubit ću te ili će se nešto dogoditi mami, to ide poslije, ili otići ćeš u dom. A na kraju se to i dogodi, i kod vas, i kod nas, da na kraju mama stane na stranu počinitelja, jel? I dijete zapravo, oni ostanu u obitelj, a dijete ide ili u renišku obitelj ili u ustanovu. Zašto djeca šute? Ono što su pokazala svjetska istraživanja, i to je nešto što suci, državni odvjetnici, mi smo to prošli u edukaciji, zaista bitno da znaju. U svijetu prosjek vremena od početka zlostavljanja do momenta kad osoba kaže 10 do 16 godina. 10 do 16 godina. Prema tome pitanje zašto nisi prije rekla stvarno nema smisla. Dakle, ako je u svijetu tako, zašto bi kod nas bilo drukčije? Po nekim istraživanjima 1 mjesec do 56 godina. E sad, kad djeca kažu ili ćemo im pomoći u oporavku ili ćemo ih dodatno traumatizirati, jako ovisi o nama kako ćemo reagirati, najveći izvori retraumatizacije su više razgovora, a često se događa da dijete puno puta priča, u školi, ako kaže učiteljici, pa onda stručnoj službi, pa centru za socijalno delo, pa policiji, pa na sudu, pa sodnim izvedencima. Znači, više ispitivanja, nestručan način ispitivanja i duljina sudskog procesa. To su najveći izvori retraumatizacije i razlozi zašto meni djeca kažu radije bi da nisam nikom rekla jer mi je gore sad ovo što se događa. Hoću li vratiti nešto ste htjeli slikati? Hoću li vratiti? Evo, ovo. Prije. Ovo. I meni djeca često kažu, radije bi da nisam nikom rekla jer mi je puno gore ovo što prolazim sad sa svim ovim ispitivanjem i dokazivanjima da ne lažem, nego dok se to događalo. Jako je teško djetetu koje odjednom dođe na sud i dobije zadatak ispričaj mi što je bilo. A razotkrivanje moramo znati da je proces, a ne događaj. To je proces. To teško možemo očekivati da će nam odjednom dijete sve ispričati. Ako ja ga pozovem drugi put, treći put, dobit ću više svaki put i neće mu biti trauma jer je ista osoba. Ali ako ja razgovaram pa vi, dobivat ćete sve manje jer će zapravo se dijete sve više povlačiti, ali vam je jako bitno imate li roditelja za suradnju. Mi znamo koji radimo s djecom i s roditeljima da vrlo često nemamo mame koje su najčešće nezlostavljajući roditelji za suradnju. Moje iskustvo je da mame češće stanu na stranu počinitelja. Literatura kaže da mame češće stanju na stranu djece. Moje iskustvo je bilo da su češće na strani počinitelja. Onda sam ljuta na te mame. Onda im ne mogu ih imati, vidim da kimaju glavom kolegice, onda ih ne mogu imati u tretmanu ako sam ljuta na njih, tako da je jako bitno da radimo s tim mamama, s tim nezlostavljajućim roditeljima, jer nam oni trebaju kao podrška djetetu. Ovo sam htjela pokazati koliko se djeci nije vjerovalo, ali sad ne stignemo o tome pričati, ali bitno je, pogledajte zadnje 2 rečenice. Neka djeca znaju da svijet odraslih takve stvari smatra vrlo ozbiljnima i uživaju istražujući taj misterij ili se osvećujući lažnim optuživanjem. Je li mislite da ovo bilo jako davno? Iz 84.
kad se smatralo da sva djeca lažu, da izmišljaju, da žele napakostiti odraslima. Ono što danas znamo, da djeca mogu već od 36 mjeseci, od 3 godine nadalje, se sjećati što se dogodilo i da možemo imati adekvatan forenzični intervju nakon 4 godine. Znači, od 4 godine pa nadalje, dakle, ako imamo i dijete s intelektualnim teškoćama, koji ima 10 godina, a funkcionira na razini 4 godine, mi možemo dobiti adekvatne informacije. Ali ono što je uzrok kompromitiranja i kontaminacije iskaza je to što ja ne znam razgovarati. Dakle, neadekvatne tehnike intervjuiranja i razgovora. I onda ispadne dijete nevjerodostojno, počinitelj bude oslobođen i dijete dobije poruku, aha, nije počinitelj kriv, ja sam kriva. I zato je jako važno, mi smo radili edukaciju u Sloveniji u suradnji s Ministarstvom pravosuđa upravo na ovu temu kako razgovarati prema protokolu. Jer protokol nam omogućuje da razgovaramo na adekvatan način, da uspostavimo dobar kontakt s djetetom i da nađemo kako ćemo upravo tom djetetu pristupiti. I taj protokol ima 11, neću o njemu govoriti, ali samo da vam pokažem, ima 11 faza. Pogledajte da tek na 4. fazi počinjemo razgovarati o slučaju. Jako su bitne ove prve 3 faze i to je jako važno da smo radili ovu edukaciju sa pravosuđem, da i sa socijalnom delom i mi koji smo kliničari kad razgovaramo s djetetom, da ne krenemo odmah pričati, reci nam šta se dogodilo, ispričaj mi šta ti je tata radio. Znači, tek kad uspostavimo odnos, kad vidimo na koji način dijete funkcionira, tek onda razgovaramo o slučaju i vidite ima 11 faza, sve skupa to i može izgledati da je komplicirano, 45 minuta do 50 minuta u principu traje. Ono što je bitno, ovaj protokol uvažava jezični razvoj. Znači, mi zapravo u ovom uvodnom dijelu vidimo kakav i koji jezik dijete koristi i onda se dijete nema otpora ako mi koristimo pitanja koje dijete ne razumije. Jer na sudu znaju, ja gledam video prikaze kad vještačim, na sudu znaju jako koristiti ovaj pravni jezik. Ja ga ne razumijem, a kamoli će ga dijete razumjeti. I koliko je važna suradnja sudova i pravosuđa sa stručnjacima mentalnog zdravlja. Ja uvijek se sjetim jednog suca krasnog kojeg sam čula na forumu u Vijeća Europe koji je rekao judges, they don't have to be the experts, but they have to know where they are and how to find them. I to je ta multidisciplinarnost i intersektorska suradnja. Dakle, jako je bitno uspostaviti odnos s djetetom, ove prve 3 faze, uspostaviti odnos, pričati o školi, pričati o obitelji, pokazati da nas ono zanima, ne samo događaj. Ako ne može, ako je mlađe, dat mu da nacrta, pa da nam onda opiše što se događa. Državne odvjetnice i sutkinje naučile da ne smijem ja onda pričati šta je dijete nacrtalo, nego dijete mora ispričati što je nacrtalo. Ne smijem ja interpretirati crtež. Ako je neugodno, dati mu više vremena. Koristiti riječnik djeteta. Ako dijete koristi neku riječ za spolovilo koja nama djeluje prosto, mi je moramo koristiti. Mi ne smijemo ispravljati dijete, će se onda dijete povući. Jako je bitno što više ovaj protokol predviđa otvorena pitanja. Znači, ispričaj mi, reci mi, opiši mi. Ne usmjerena samo što, ko, kako, a posebno ne sugestivna. Čula sam da te djeda dirao po spolovilu, po piši, po guzi. Je li to istina? To ne koristiti. Znači, ono što se navodi u edukacijama o forenzičkom intervjuiranju je zapravo ovaj dio kao lijevak. Koristiti pitanja poput lijevka. Gore su na vrhu otvorena, onda su usmjerena, fokusirana tko, što, kako. Jako se naglašava kogod od nas razgovara s djetetom uparena pitanja. Znači, ako moramo ići na pitanje da ili ne, na primjer, je li te nekad netko dirao po spolovilu, ako dijete kaže da, onda ne kažemo tko, nego uparimo sa otvorenim gore na vrhu, ispričaj mi. Tako da dijete što više svojim riječima ispriča. Hoću vratiti, evo. Ste slikali? Jeste? I svakako djetetu ponuditi mjesto i vrijeme za idući razgovor. Ali ista osoba. Nikako nije dobro da dijete razgovara sa različitim osobama. Evo, ja ću vam pokazati
idemo pomalo prema kraju, pokazat ću vam primjer kako mi to radimo. Neki od vas su bili kod nas u poliklinici. Poliklinika postoji 17 godina i ono što je bila moja ideja kad sam to otvarala, poliklinika nije moja privatna, poliklinika je u okviru sustava zdravstva, a u vlasništvu grada Zagreba. Ja se zaista nadam da će Ljubljana brzo nešto tako otvoriti, jer evo imamo know-how. Ono što mi jako inzistiramo, upravo ova intersektorska suradnja. Dakle, baš ove struke koje su danas tu, na svakodnevno surađujemo. Naše socijalne radnice su cijelo vrijeme na telefonu i u dopisivanju sa svim ovim institucijama i mi po potrebi. Imamo ono što nudimo pravosuđu i to sve bolje i bolje funkcionira, da dijete ne ide na sud, nego dođe kod nas u forenzičnu prostoriju, vidjeli ste vi koji ste bili, vidite, to je prostorija bez distraktora, ona je child friendly, ali ne smije biti ni puno svjetla, ni puno igračaka, što će djetetu odvratiti pažnju. U drugoj prostoriji, vidite ovdje gdje sjedi sudac, državni odvjetnik, socijalni radnik, svi koji su uključeni za odvjetnici od počinitelja, opunomoćenik djeteta. Oni postavljaju audio video linkom pitanja meni kao stručnjaku koji razgovaram s djetetom. Ja prilagodim pitanje djetetovoj dobi, djetetovom statusu, intelektualnim teškoćama, jer u ona prva 3 faze intervjua shvatim na kojoj fazi dijete funkcionira. Sudac meni ja razgovaram s djetetom, dakle naš stručnjak odradi razgovor s djetetom, jer svi su educirani forenzičari, svi moji zaposlenici, 35 nas. I onda nakon toga sudac, državni odvjetnik, odvjetnici, advokati, svi postavljaju pitanja meni u bubu, ja djetetu prilagodim pitanje. Sve se snima i ja snimku dam državnoj odvjetnici, sucu, i to se gleda na glavnoj raspravi umjesto da dijete ide na sud. I to je zapravo child friendly pristup. To smo svi ratificirali Lanzarote konvenciju, gdje se zapravo kaže da bi to tako trebalo biti. Kazneni suci nisu bili skloni napuštati sudnicu i doći kod nas, ali u zadnje vrijeme dolaze, a prekršajni, vi imate prekršajne sudove, jel tako? Da, prekršajni suci koji sude nasilje u obitelji redovito dolaze kod nas i kažu da im je to odlično, jer ne moraju dijete vući po sudu, mi im obavimo sve što im treba, oni još razjasne poslije, dobiju DVD i dijete ne ide na sud. Evo, tu bi stala i pitala moderatoricu hoćemo li dalje ili imamo vremena za pitanja, to vi vidite. Hvala lepa za enkrat. Predlagam, da si profesorica zasluži en aplavz. Zdaj, v primeru vaših vprašanj vam bomo dali besedo.